Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Anton Oršulić, Vijesti dana. Nastavljeni udar Izraela na pojas Gaze. Prema posljednjim informacijama, 1200 mrtvih je sa obje strane. Inspektori u federaciji počeli provjere da li se trgovci pridržavaju ograničenja marži na osnovne životne namirnice. U Srebrenici je otvorena druga međunarodna znanstvena konferencija posljedice genocida nad Bošnjacima u kontekstu razvoja te općine. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine otputovala u Liechtenstein, gdje sutra nastavlja kvalifikacije za odlazak na evropsko prvenstvo. Udari Izraela nastavljeni su na pojas Gaze. Međunarodne skupine za pomoć upozorile su kako bi se smrtni slučajevi u Gazi mogli ubrzati, jer ljudi ostaju bez zaliha zbog izraelske blokade. Prema posljednjim informacijama, 1200 mrtvih je sa obje strane. Izraelska vojska saopštila je da su napadi preko noći bili usmjereni na Hamasove elitne Nakba snage i komandne centre. Ministarstvo unutrašnjih poslova koje vodi Hamas saopštilo je da su izraelski udari srušili dvije višespratnice bez upozorenja, ubivši i ranivši veliki broj ljudi. Hamas je zaprijetio da će ubiti izraelske taoce ako Izrael napadne palestinske civile bez upozorenja. U Gazi se nalazi oko 150 ljudi uzetih za taoce iz Izraela. Borimo se svom snagom na svim frontovima. Krenuli smo u ofanzivu. Svaki pripadnik Hamasa je mrtav čovjek. Hamas je ISIS i bit će slomljen i eliminisan kao što je svijet slomio i eliminisao ISIS. Država Izrael će biti najjača država u regionu. Ima najmoćniju vojsku na svijetu. Ima najbolje ljude na svijetu. I već mogu osjetiti tu silu u Gazi. I osjetit će je u Libanu ako bude potrebno. I cijeli svijet će je vidjeti. Državni sekretar SAD Antony Blinken stigao je u Izrael na niz važnih sastanaka sa izraelskim zvaničnicima. Uoči posjete, Blinken je potvrdio da SAD u potpunosti podržavaju Izrael. Predviđeno je da se Blinken sastane i sa predsjednikom Palestine Mahmutom Abbasom, a Njemačka će isporučiti Izraelu dvije borbene bespilotne letjelice. Izrael je zatražio i municiju za ratne brodove. Situacija u regionu je eksplozivna. To nikako ne možete predvidjeti. Izraelci ovdje vode odbrambenu borbu za egzistenciju. Ni to ne možete predvidjeti. Niti se može relativizirati, kao što neki ljudi pokušavaju. Mi stojimo uz Izrael i nadamo se veoma mnogo da neće biti dalje eskalacije. Naša glavna briga danas je za djecu, žene i muškarce koji su taoci u Gazi. Bojimo se da će i Hamas nastaviti koristiti kao živi štit u narednim sedmicama i radimo svim našim snagama da osiguramo da svi taoci budu oslobođeni. Kancelar Olaf Scholz podvukao je historijsku odgovornost Njemačke za sigurnost Izraela. U donesenoj vladinoj deklaraciji Scholz je kritikovao ulogu Irana u regionu, ali je rekao da nema dokaza o stvarnoj podršci Irana Hamasovom napadu. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov poručio je da rat u Izraelu mora biti zaustavljen odmah. Dugi niz decenija odluku Ujedinjenih nacija da stvore palestinsku državu sabotiraju prvenstveno Sjedinjene Američke Države. Kada se ovaj sukob završi, zalažemo se da se to dogodi odmah, nadamo se da će svi ozbiljno shvatiti odgovornost za provedbu odluke Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija o stvaranju palestinske države zasnovane na onim principima koje je odobrila organizacija. U Memorijalnom centru u Potočarima održava se druga međunarodna znanstvena konferencija posljedice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, socijalni, ekonomski, politički, demografski i kulturni razvoj Srebrenice. Konferenciju prati Mirela Zonić. Na konferenciji ovdje u Memorijalnom centru prisustvuju brojni stručnjaci iz raznih oblasti i brojni delegati. Organizatori su, podsjetit ću, Univerzitet u Sarajevu, odnosno Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu, te Institut za istoriju Univerziteta u Sarajevu. Brojne teme su na dnevnom redu o kojima će se danas raspravljati, a cilj ove konferencije je da se prvi put o Srebrenici govori iz novog aspekta, odnosno iz aspekta o posljedicama, ali i budućnosti Srebrenice te perspektiva daljeg društveno-ekonomskog privrednog razvoja. U nastavku poslušajmo više i u izjavama. Umjesto da se išlo na prihvatanje istine, na katarzu koja bi omogućila razgovor, dijalog,
povjerenje. Mislim da ovdje u našem regionu, posebno u Bosni i Hercegovini, praktično se ušlo u još uvijek neotkrivenu 11. fazu genocida, 10 faza postoje, to je glorifikacija genocida, što je u stvari jedan dokaz o neprihvatanju istine i činjenici da se želi izvršiti revizija historije. Znamo da je nemoguće jednostrano da bilo ko donese bilo kakvu odluku o davanju nekog posebnog statusa. Posebno kada Bošnjaci pokrenu tu inicijativu, s druge strane imate bojazan da neko ruši ustavni poredak, da neko želi mijenjati teritorije, entiteta, izmjene granica i tako dalje, odnosno linija razgraničenja, administrativni cjelina, i imamo problem. Dakle, tu uđemo u sukob i nemoguće ništa riješiti. S druge strane, evo ja sa pozicije potpredsjednika ovog entiteta sam inicirao neke razgovore sa najvišim zvaničnicima ovog entiteta, u smislu da smo svi opredjeljeni da ovom gradu i građanima koji ovdje žive želimo pomoći. Ta posebnost ne bi mijenjala ustavni poredak. Nakon konferencije učesnici će kreirati prijedloge mjera koje će biti proslijeđeni općinskim vijećnicima, kantonalnim skupštinama, Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine te Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ono što je do sada poručeno sa ovog sastanka je da se o Srebrenici ne treba i ne govori samo 11. jula kada se obilježava godišnjica genocida u Srebrenici, nego da o tome treba i da se govori i drugim danima i na raznim skupovima poput ovoga danas u memorialnom kompleksu Potočari. Za Dnevnik 1 toliko za ovo uključenje. Svakako više informacija ćemo donositi u našim narednim informativnim emisijama. Pripadnici Federalne uprave policije uhitili su 5 osoba iz Bihaća zbog sumnje u izvršenje kaznenog djela otmica. Oni su sumnjičeni da su od 9. do 11. listopada držali u zarobljeništvu državljanina Pakistana inicijala AS, te su pokušali od njega iznuditi 15.000 eura u zamjenu za njegovo puštanje na slobodu. Osumnjičene osobe će biti predate na daljnje nadležno postupanje kantonalnom tužiteljstvu Unsko-sanskog kantona uz izvješće o počinjenom kaznenom djelu. U konkretnom slučaju državljanin Pakistana je otet od strane više lica iz Bihaća, koji su ga držali protivpravno zatvorenog, te su ga prisilili da putem telefona pozove svoje prijatelje, državljane Pakistana koji se nalaze u Bosni i Hercegovini, i izvrše uplatu novca u iznosu od 15.000 eura u zamjenu za njegovo puštanje na slobodu. Akcija je izvedena u saradnji sa Obavještajno-sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine i Ministarstvom unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, kojom prilikom je pronađen oštećeni oteti državljanin Pakistana sa vidnim povredama u predjelu glave i tijela. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo otmica, slobode je lišeno 5 lica iz Bihaća, svi državljani Bosne i Hercegovine. Lica lišena slobode su kriminalistički obrađena i ispitani su u svojstvu osumnjičenih lica, te će biti predata na nadležno postupanje kantonalnom tužilaštvu Unsko-sanskog kantona. Inspektori općinama, gradovima, kantonima i na razini Federacije Bosne i Hercegovine danas kreću provjeru da li se u veleprodaji i maloprodaji pridržavaju ograničenja marži, a propisano je trajanje provjere do 31. prosinca 2023. godine. Odluka Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u službenim novinama objavljena je 4. listopada, u kojoj su propisane maloprodajne i veleprodajne marže na određenih 15 artikala. Nadzor na primjene ove odluke imaju sve inspekcije, od općinske do inspekcije Federacije Bosne i Hercegovine. Gdje su ovlasti date i kantonalnim inspektorima, gradskim, općinskim, znači komplet tržišni inspektorat Federacije će raditi na ovoj odluci. Ja se nadam da ako vlada Federacije promijeni kaznenu politiku vezan za član 14 zakona o kontroli cijena, poveća kazne, da će ova odluka polučiti određene rezultate. Ukrajinske snage su objavile kako su tijekom jučerašnjeg dana ubili oko 1000 ruskih vojnika, a tijekom noći su nastavljeni zračni napadi između Ukrajine i Rusije. Zrakoplovne snage oružanih snaga Ukrajine su kazale da su napadnuti dronovima, prilikom čega su zabilježena 33 lansiranja. U odbijanje zračnih napada je uključen protuzračni sustav obrane, koji je radio najmanje 6 regija.
Tijekom jučerašnjeg dana ubijeno je 990 Rusa, a Ukrajina tvrdi kako je do sada u ratu stradalo oko 285.000 ruskih vojnika. Osim toga, ostali su i bez značajne opreme, kao što su najmanje 44 borbena vozila i 31 topničkog sustava. Putnički vlak iskočio je iz šina u istočnoj Indiji, pri čemu su 4 putnika poginula, a deseci su povrijeđeni. Uzrok iskakanja vlaka iz šina se istražuje. Prva izvješća govore da je 70 putnika povrijeđeno, a 31 povrijeđeno je hospitalizirano. U Sarajevu se održava konferencija za jedinice lokalnih samouprava sa fokusom na ulogu i uporabu institucionalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost u svrhu preventivnog djelovanja i postupanja u slučajevima nasilja u obitelji. Cilj konferencije je ponuditi smjernice za jedinice lokalnih samouprava o prioritetnim mjerama i zakonskim obvezama o adresiranju ovog ozbiljnog društvenog fenomena. Organizator konferencije je Savez općina i gradova Bosne i Hercegovine. Želimo da sa današnje konferencije poruke budu u smislu primjene postojećih mehanizama, znači efikasnog rada institucija, znači uvezivanje institucija kako na lokalnom, tako i na višim nivoima vlasti. Želimo da predstavimo i neke lokalne zajednice koje su riješile donekle taj problem, znači imamo mi dobre prakse u određenim lokalnim zajednicama. Uđu kada prijavi nasilje, kada se odluči da uđu u sistem pomoći i podrške i eventualno procesuiranja, da nekad nemaju povratnu informaciju šta je to što se dešava sa njihovim predmetom, nemaju taj osjećaj jednog multisektorskog pristupa, da su sve institucije uključene i da su one jednostavno u fokusu. Virtualno nasilje rezultiralo je brojnim mjerama usmjerenim na zaštitu djece. Pojedine škole u Bosni i Hercegovini učenicima su zabranile uporabu mobitela, što će, nadaju se, dovesti do pozornosti tijekom nastave. Umjesto gledanja u mobitel, učenice Richmond Park škole u Bihaću odmor provode družeći se jedni s drugima. Moraju ih ostaviti kod kuće ili odložiti na zato predviđena mjesta. To je pravilo koje se ovdje primjenjuje već godinama i koje daje rezultate. Mislim da je to dosta dobro iz razloga što učenici budu dosta fokusirani. Već znaju da nema mobitela i ne očekuju ništa, aha sad ću da vidim nešto, sad ću da ne znam ni ja. I onda jednostavno ta pažnja njihova je usmjerena ka onom čemu treba u tom trenutku da bude, a to je nastavi. I pravilo se poštuje. Učenici, osobito oni koji su došli iz državnih škola, kažu kako je na početku ta mjera za njih bila rigorozna. Sada su se navikli. Djeca koja su već ovdje od prvog razreda su se navikla. Mislim, od prvog do šestog razreda mi nismo nikako smjeli donositi telefone, što mislim da je dosta doprinjelo našem znanju. Mislim da je to jedna veoma dobra ideja za sve škole što, da trebaju to uraditi, zato što vidjet će dosta poboljšanja u učenju kod učenika. Ako ste navikli na telefon i ako jako često koristite, onda vam je malo poteže, ali na primjer ja koja sam od prvog razreda ovdje i navikla sam se na taj sistem, nije mi toliko teško. Školska godina je uz nova pravila počela i za učenike osnovne škole 25. novembar u Velikoj Kladuši. Do toga je došlo zbog niza različitih situacija. Nadaju se da će njihov primjer slijediti i ostale škole. Učenici se manje fokusiraju na nastavni proces. Izostaje socijalizacija, dolazi do cyber nasilja, a tu je i nedopušteno fotografiranje i snimanje nastavnika i drugih uposlenika u školi. Zabrinjavajuće jeste ta socijalizacija učenika, gdje smo primijetili na velikim odmorima da se oni jednostavno više ni ne druže. Ako su u nekoj skupini, onda svi su tu, ali su telefoni i tako nekako ili komuniciraju skupa. Odlukom se nastoji, kažu prosvjetni radnici, djeci pokazati novi, stvarni svijet za koji mnogi zbog prekomjernog korištenja tehnologija ni ne znaju. A tek kada završi nastava, učenici mogu uzeti svoje mobitele. Oni koji su donijeli tu odluku kažu, vrijeme će pokazati da je ona bila ispravna. Armin Pašić, BHT1, Bihać. 29 nezaposlenih majki iz Bosne i Hercegovine dobilo je prigodu za zaposlenje putem projekta Fondacije Mozaik i Vlade Češke. Projekat obuhvaća nezaposlene majke s djecom predškolskog uzrasta. Odabrane kandidatkinje prošle su tromjesečni program osposobljavanja.
Nezaposlenost žena veoma je velika, ističu iz Populacijskog fonda Ujedinjenih nacija. Polovina radno sposobnih žena isključena je sa tržišta rada bez prihoda, kojim bi izdržavale sebe i svoju porodicu. Projekat posebnu pažnju posvećuje ženama koje imaju djecu predškolske dobi, nudeći im 3 mjeseca obuke na radu uz podršku mentora. Prvi put da je neko u stvari zaista uradio nešto po pitanju mladih majki koje su dugo vremena već nezaposlene. Projekat je ponudio 3 mjeseca obuke na radu, što jako dosta znači jer smo dobili ogromnu podršku od strane mentora. Neke od odabranih kandidatkinja iskoristile su priliku i za aktivno učešće na tržištu rada. Produžen mi je ugovor, tako da vrlo sam zahvalna i sretna što nastavljam svoju karijeru u punom svjetlu. Postizanje veće rodne ravnopravnosti unutar radne snage ima značajno veći potencijal za jačanje ekonomske održivosti u društvima niske stope fertiliteta. Istovremeno, Bosna i Hercegovina ima 600.000 radno neaktivnih žena, što je glavni razlog nastanka ovog programa, ističu iz fonda. Pružiti mogućnost ženama da rade i da budu plaćene isto kao muškarci za taj svoj rad, da nema tog jaza između spolova, da najavim da smo spremni udvostručiti iznos za ovakve programe u sljedećoj godini. Najavljena je druga faza projekta s većim brojem kompanija i većim brojem nezaposlenih žena. Uspostavljanje društava koja su otporna na demografske promjene predstavlja najdjelotvorniji pristup u rješavanju ovog problema. U Goraždu je otvorena 19. gospodarsko-kulturna manifestacija Dan jabuke. Organizatori su najavili sudjelovanje brojnih izlagača iz regije, a nakon nekoliko godina stanke ponovno je jedan od sadržaja kviz znanja za učenike poljoprivredno-tehničkih škola iz regije. Osnovni cilj ovog sajma je predstavljanje voćarstva i Goražda kao voćarskog kraja. Možemo reći da smo punoljetni, da se nalazimo u kalendaru sajmova Bosne i Hercegovine i danas je ovdje oko 80 izlagača iz primarna poljoprivredna proizvodnja, prehrambena industrija, turizam i tako dalje, a generalno možemo reći da smo mi pored ovog sajma uspjeli već 12. godinu da održimo kviz znanja poljoprivrednih tehničkih škola zemalja regiona. Tu nam danas dolaze profesori i direktori iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i cijele Bosne i Hercegovine. Otvorena je multimedijalna izložba Pod nebom vedre vjere, Islam i Europa u iskustvu Bosne, koju realizira Uprava za obrazovanje i znanost Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Izložba predstavlja dvogodišnji rad više od 100 eksperata iz oblasti društvenih i humanističkih znanosti. Njihov cilj je javnost upoznati s kulturno-civilizacijskim nasljeđem, intelektualnim, obrazovnim i umjetničkim dostignućima, moralnim, estetskim i socijalnim vrijednostima i idealima BH muslimana, duhovnom otvorenošću te dubokim povijesnim iskustvom suživota, dijaloga i prožimanja s drugim religijama i religijskim kulturnim tradicijama. Izložbu u galeriji Kolegijum Artisticum u Sarajevu posjetitelji mogu pogledati do 18. studenog, nakon čega će biti predstavljena i u drugim značajnim centrima u regiji Europi. Središnji dio ovogodišnjeg 39. izdanja književne manifestacije Susret iz Ziadi Zdarević bit će održani 14. i 15. listopada u Fojnici. Susreti će ovog puta biti održani u listopadu, dok su se do sada održavali krajem studenog. Najavljeno je novo čitanje klasika bosansko-hercegovačke književnosti i predstavljanje godišnjaka. Drugog dana manifestacije učesnici će položiti cvijeće na spomen bistu Zijedi Zarevića, a potom će biti održana akademija i dodijeljene nagrade za najbolji literarni rad srednjoškolaca iz Fojnice, kao i nagrade za najbolju kratku priču pripovjetku Susreta Zijedi Zarević. Završni dio susreta, 39. susreta, počinje u subotu u 17:30 novim čitanjem klasika BH književnosti. Ove godine govorimo o Maku Dizdaru. Nakon toga u 19 sati imamo razgovor sa gostom susreta. Ove godine to je poznati bosansko-hercegovački pisac Damir Uzunović. Godišnjak broj 38. U njemu je navedeno sve ono što se događalo na proteklim susretima Zijadi Zarević.
priče onih koji su bili nagrađeni na prošlogodišnjem konkursu, razgovor sa prošlogodišnjim gostom susreta, književnikom Andrejem Nikolaidisom. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.